Pa očekivanja su da pobjedimo, naravno. Svaku domaću idemo na pobjedu. Sad smo imali, vezali smo dva poraza za redom. Nakon toga smo odigrali neriješeno u Makarskoj, što nam je to malo nastabiliziralo, diglo samopouzdanje i sad očekujemo tu utakmicu i očekujemo pobjedu. Optimističan je u najavi utakmice vratar i ujedno kapetan Dubrovačkog kluba, koji je trenutačno 12. u poretku 18 momčadi. Kristić je uočio ove zahtjevne utakmice, komentirao odlazak Balda Cicijelja. Pa naravno da će nam falit, kako svakom je falio, ali eto, šta ćemo, moramo nastaviti dalje bez njega i to je to, kažem, falit će nam, ali pokušat ćemo to nadoknaditi kako god znamo i umijemo. Istaknimo kako je Cicijelj u međuvremenu pronašao novi klub, te će igrati za županijskog prvoligaša Sokola iz Dubravke. U oči 16. kola u 3. Hrvatskoj nogometnoj ligi Jug, ljestvicu predvodi Jadran Luka Ploče, Neretvanac je peti, a Neretva na 6. mjestu.